Popevke sam slagao i rožice brao. Evo i jednog lijepog i velikog trenutka hrvatskog nogometa. Ovo je bio prekršaj za 11-terac. Pogodak Luke Modrića. 1:0 u 34. minuti. Ubačaj Mikića. Mandžukić na pravom mjestu. 2:0 za Dinamo. Najbolji trenuci Dinamove igre. Potpuno grogirani. Ajax u tom prvom produžetku. Nekoliko trenutaka nakon toga akcija Gele ovdje je lopta došla do Mandžukića i onda udarac koji, moram priznati, malo me podsjetio na onaj pogodak Prosinečkog Nizozemcima na svjetskom prvenstvu. Onda tu je opalio Ogararu, postavio nogu Buntelar za 3:1 i na kraju trenutak opuštenja, bijeg Buntelara koji zabija za 3:2, ali 3:2 Dinama koji Dinamo vodi Dinamova klupa i gotovo! Ajax na koljenima, Dinamo protiv nekakaški Ajax neće u ligu UEFA. Dinamo, velika nogometna večer. Dinamo je uspio baciti Ajax na koljena. U gostima ove sezone Dinamo je pobjedio samo Domžale u onom drugom predkolu 2:1, pa nakon toga nisu uspjeli